obilježavamo Dan državnosti u spomen na konstituiranje prvog demokratski izabranog višestranačkog sabora 1990. godine. Branitelji se prisjećaju tih dana. Puno nas branitelja je u stvaranje države 1991. krenulo goloruku i sa idealima. Neka dva, tri cilja smo imali. U svakom slučaju je cilj bio da se obranimo, da stvorimo svoju državu. Taj najveći obol je dali su hrvatski branitelji da bi ta hrvatska država i opstala. I naravno dobili smo svoju državu i do dan danas je sačuvali. Vikend je spojen, a kako građani provode ovaj praznik, otkrili su pred našim kamerama. Neće biti roštir, oni objed je onaj spravljeni, oni žena spravlja jutro stoći onaj i makarule. I onda ćemo objedovat, popit ćemo malo pola litre, možda litru crnoga vina, oni poćemo ugljeno uru dvije ubi oko i onda moraš po nešto, ako moraš ubrati tikvicu, poli nešto, pomador i takve stvari, ali lagano, ništa danas nećemo puno raditi. Nije 1. april, ali se bližimo super izbornoj godini, pa je vlada odlučila da će dovršiti autocestu od Metkovića do Dubrovnika. Hrvatske ceste objavile da su pronašle više od milijardu eura za završetak projekta kojeg je Sanader otvarao 2009. Dramatično je bilo sinoć u Gružu. Policija i vatrogasci intervenirali jer su dobili dojavu da jedan član obitelji prijeti drugom da će zapaliti kuću. Dobar dan, cijenjeni gledatelji u Dnevniku Dubrovačke televizije. Danas se obilježava Dan državnosti u spomen na konstituiranje prvog demokratski izabranog višestranačkog sabora 30. svibnja 1990. godine. Pred naše kamere stali su branitelji Ivica Cumeljan i Damir Raguš. Dan je državnosti Republike Hrvatske. Poseban je to dan, osobito za one koji su ratnih godina branili svoju zemlju i borili se za današnju državu. Oni su branitelji. Jedan od njih je i Ivica Cumeljan. Prošlo je više od 30 godina, ističe Cumeljan. Osjećaji su se nešto promijenili, ali ideali su ostali isti. Puno nas branitelja je u stvaranje države 1991. krenulo goloruku i sa idealima. Neka dva, tri cilja smo imali. U svakom slučaju je cilj bio da se obranimo, da stvorimo svoju državu i da nakon tega počinjemo graditi svoju državu na nekim pravičnim i na nekim poštenim odnosima. Nažalost, politika je kroz sve godine, pritom ne negirajući bilo koju, je učinila da prvo razjedini branitelje, drugo da i ne ide to u tako željenom smjeru kako smo mi očekivali. Nije osjećaj isti, volio bi da su danas ljudi sretni, da svi stanovnici, odnosno svi žitelji Lijepe naše mogu živjeti i raditi od svoga rada. Tih godina prisjeća se i pripadnik specijalne jedinice policije grof Damir Raguž. Dio pobunjenih Srba je u Hrvatskoj nije odlučio da bude u sastavu moderne demokratske Republike Hrvatske i naravno Hrvatska je krenula u taj krvavi rat. Taj najveći obol je dali su hrvatski branitelji da bi ta hrvatska država i opstala i naravno dobili smo svoju državu i do dan danas je sačuvali. Gledajući Hrvatsku danas, branitelji odgovaraju koliko su zadovoljni državom koja sada postoji. Pa zadovoljan sam samim time što imamo državu. Znači, ja vas da svojim prijateljima, suborcima, članovima udruge govorim, nikad nemojte govoriti protiv države. Država je krvlju stvorena, prepuno je života za nju položeno da bi pljuvali po državi. Pričamo o ljudima koji nas vode u pogrešnom ili dobrom smjeru, činu dobre ili loše stvari, činu sebi ili nekomu drugom općenito. Znači, isključivo možemo negativno pričati o nekim politikama, o nekim ljudima kroz politiku, a nikako nemojmo pljuvati po državi. Država je nešto iznad svih nas. Ja sam ponosan samim time što evo mogu moga unuka učiti da živi u Hrvatskoj državi. Pa ja u načelu kao branitelj sam zadovoljan slikom Hrvatske. Da bi moglo biti bolje, moglo bi, ali smatram da za sve treba vremena je. I da će Hrvatska na ovom putu i opstaće i bit će jača i snažnija i bolja. I ja se nadam da ćemo i našim generacijama da ćemo je ostaviti kako treba. Evo.
no ipak je, kako ističe Cumeljan, nešto u suverenoj i demokratskoj Hrvatskoj razočaravajuće. Prije svega moram naglasiti da sam neki dan gledajući Hrvatski sabor se jako rastužio kad su se dva branitelja zaslužna, gospar Ante Deur, koji je jedan od zadnjih branitelja Vukovara, i general Ante Sačić, koji znamo što je učinio u ustroju specijalnih policija i obrani, da su se tako na jednoj niskoj razini prepucavali, vrijeđali, to u Hrvatskom saboru za kojega su se borili. A sve zbog različitih politika. Znači, oni su kao suborci funkcionirali, međutim, zbog različitih politika, zbog različitih stavova, zbog ne znam ni čega ko što mora u stranci odraditi kad je u pitanju braniteljska populacija. Mislim, to je bilo žalosno i to je bio po meni nekako cijeli opis nas branitelja. Prošle su 33 godine od utemeljenja prvog demokratski izabranog višestranačkog sabora, čime su stvoreni temelji ponovne uspostave hrvatske državnosti. A s obzirom da je danas praznik, brojni su spojili vikend, pa tako uživaju u slobodnim danima. Kako će naši sugrađani provesti ovaj dan, otkrili su ekipi na terenu. Danas je dan državnosti, to je veliki dan za državu Hrvatsku. I treba ga slaviti, samo ne vidim baš nešto, ono nekakve muvanja nekih velikih i ovo, ali eto, treba se proslaviti, to je za nas nešto veliko i ja ću u krugu obitelji, eto. Pa evo, odmarat se malo od škole, praznici i onda opet sutra, radno. A danas hoće se kupati? Rošti. Evo, bila sam sad na kupanju, pa odmarat se cijeli dan. A ništa, evo idem s roditeljima lijepo ručati, da se družimo pošto u gradu živim i to je to. Dan je super, dan je, Bogu hvala, više sunce nam je ovdje došlo i nema više ove kiše, nema, čekamo ljeto, čekamo dobru sezonu. Pa eto, ništa, rošti. Imam i previše kila, što manje ću pojestiti, gledat ću držati ono umjereno. Što je znači za vas taj danas dan, dan državnosti? Pa za mene je to veliki dan. Ne za mene samo, nego za cijeli hrvatski narod. I sve građane koji žive u Republici Hrvatskoj. Pa treba, meni je svaki dan dan državnosti. A u okruženju svojih najbližih prijatelja i najvjerovatnije sunčanje popodne. A dan koji bi trebali obilježiti svi dan naše države, znači koji bi trebali svi proslaviti. A objed je koji svaki dan. E, a lijepo. Drago mi je da ovako lijepo je vrijeme. Krasno. Onaj, neće biti roštilj. Oni objed je onaj spravljeni, oni žena spravlja jutro stoći onaj, i makarule. I onda ćemo objedovat, popit ćemo malo pola litre, možda litru crnoga vina. Oni poćemo ugljeno uru dvije ubi oko i onda moraš po nešto, ako moraš obrati tikvicu, poli nešto, pomador i takve stvari, ali lagano, ništa, onaj, ništa danas onaj, nećemo puno raditi. Sinovi su mi rekli jutros da im rečem, jer oni ne radu jutros, da im rečem što imaju do 12 do podne učinuti, jer i za podne da više ne računam na njih, da je praznik i da oni ne radu do podne, da mi mogu nešto pomoći i arrivederci. A baš u oči Dana državnosti, a ususret super izbornoj godini, iz Hrvatskih cesta su objavili kako su pronašli više od milijardu eura za završetak cijele autoceste do Dubrovnika. Vijest je brže bolje objavio i gradonačelnik Mato Franković, hvaleći premijera Andreja Plenkovića i vladu, zbog kojih, kako Franković piše, jug Hrvatske doživljava prometnu renesansu. Brojni su na ovu temu itekako skeptični, jer podsjetimo, riječ je o projektu kojeg je otvarao i davne 2009. godine Ivo Sanader. Od tada je prošlo više od jednog desetljeća, pa je i rezolucija kadra kojeg upravo gledate lošija. Tada su rame uz rame sa Sanaderom bili Dubravka Šuica, Branko Bačić i Nikola Dobroslavić. Svi su oni pljeskali Sanaderu, ali od autoceste do danas ništa. A kad smo već kod onih milijardu eura za završetak projekta, dodajmo kako Hrvatske ceste planiraju potpisati ugovor o refinanciranju kreditnog zaduženja u iznosu od 1572 milijarde eura, te ugovor o novom kreditu od 600 milijuna eura.
Nema kraja nemirima oko jedine preostale obiteljske kuće u Remizi. Nakon što je vlasnik te nekretnine bez znanja ostatka obitelji istu prodao dubrovačkom poduzetniku Lovorku Miloševiću, kuća je osvanula išara na imenima poznatih gradskih čelnika. No situacija je eskalirala kada je sinoć došlo do prijetnje zapaljenjem. Intervenirali su policija i vatrogasci. Slavna žuta kuća u nekadašnjoj Remizi o kojoj smo ranije izvještavali zbog obiteljskog sukoba prilikom prodaje te nekretnine poznatom dubrovačkom poduzetniku Lovorku Miloševiću ponovno u fokusu javnosti. Nakon što je kuća u danu za nama osvanula išara na imenima poznatih dubrovačkih poduzetnika i čelnika, uslijedile su intervencije. Više detalja otkriva glasnogovornica policijske uprave Dubrovačko-neretvanske Andrijana Biskup. Ono što vam mogu je potvrditi da je policija jučer posle podne, negdje oko 6:30 posle podne, zaprimila dojavu člana obitelji koji je prijavio da drugi član njegove obitelji pokušava, odnosno prijeti, da će zapaliti kuću. Međutim, član obitelji da je srećom u tome spriječio, policija je izišla po dojavi, dakle na tu intervenciju. Srećom, na mjestu događaja nitko nije bio ozlijeđen, niti je išta zapaljeno. Tu ipak nije kraj. Jedna je osoba hospitalizirana, cijela će priča ipak morati proći određene policijske provjere. Muškarac, dakle radi se o 73-godišnjaku koji je ujedno i vlasnik obiteljske kuće, je odveden u bolnicu gdje je zadržan na daljem liječenju, a po njegovom puštanju iz zdravstvene ustanove policija će provesti kriminalističko istraživanje kojim će se utvrditi je li u tom konkretnom slučaju bilo počinjeno kazneno djelo dovođenje opasnosti života ili imovine opće opasnom radnjom ili sredstvom. Informaciju nam je iz prve ruke potvrdio i zamjenik vatrogasnog zapovjednika Zdravko Kovačić, koji ističe kako su odmah po zaprimanju poziva izašli na teren. Tako je, dojava je zaprimljena u 18:38 od strane centra 112 da na adresi Silvija Strahimira Krančevića 10 osoba prijeti da će zapaliti objekat i u suradnji s policijom, kako je već to plan postupanja, izašli smo na teren i odradili osiguranje dok policija nije završila postupanje. Mi nismo djelovali u toj situaciji. Spletom okolnosti, unatoč prijetnjama, ova priča nije imala tragičan ishod, iako je zatečena situacija ukazivala na potencijalnu opasnost. Ono što je najvažnije je da nitko nije ozlijeđen i da ništa nije zapaljeno, međutim, kad smo došli na intervenciju, osjetio se miris benzina i postojala je prijetnja da će se zapaliti i sam on i kuća, ali evo, srećom, ispravnom reakcijom člana obitelji, muškarac je u tome spriječen i tako da nije bilo potrebe ni za intervencijom policije u tom smislu, niti za intervencijom vatrogasaca. Podsjetimo, još prije nekoliko mjeseci prašina se podigla nakon što je kuća prodana bez znanja sestre vlasnika s kojom je imao doživotni ugovor o uzdržavanju, njezinog muža i autističnog sina koji su u njoj živjeli. Ranije smo donijeli njihovu priču, a obitelj koja je ostala živjeti na zemljištu na kojem bi uskoro trebao niknuti novi privatni parking, završila je na ulici, iako je Gudelj kao vlasnik kuće još ranije isticao kako prodaja nije opcija. Ne razmišljamo ti, zašto bi otišao? Na kraju krajeva, zašto bi me neko zaplaše prvo, ovo moram i to, ovo nije država za koju smo se borili. Žao mi je, ali što to moram reći. Ja ne mislim niti je otići. Evo, moji prijatelji zovu, ne mogu vjerovati. Ne mogu vjerovati. To kuda je srce od kamena. To je čudo jedno. Od kad je to napravio, od kad sam rekla što si ovo napravio, i rekla sam, hoće li moj Mario ići u Josipovac? Hoće mi centar doći? E, o tome se radi. O tome. Jer se ne razmišlja, da on ne vidi. Meni suvlači taj strah, to meni ne da mira. O tome se radi. To meni ne da mira. Dikenšajt danas nije odgovarao na naše pozive, dok nam je Gudelj kratko poručio kako u dogovoru s odvjetnicom na ovu temu neće istupati u javnost. U nastavku donosimo ove vijesti. Neslužbeno doznajemo kako Sanitat ne naplaćuje parking ispred robne kuće Srđevač dulje vrijeme. Rampa je podignuta, građani slobodno parkiraju, a i Sanitata na naše upite ne odgovaraju.
Lucija Krstičević i Leo Zlokić opet najbrži na utrci Pelješkim mostom. Ove godine trčali i političari. Da su u kondiciji pokazali Mato Franković, Andro Krstulović Opara i Nina Obuljan Koržinek. 33 minuta i 34 sekunde, mislim da je dobro. Dakle, evo, potrudio sam se. Vidit ćemo kako će biti dan nakon. Je, ovo je stvarno predivno. Lani kad je bilo otvaranje mosta, bila sam u covidu i gledala sam kako drugi trče i onda sam, kad sam čula da je ove godine utrka, odmah rekla da moram pokušati to istrčati. Večeras od 20 sati ne propustite emisiju Točka gledišta s Marijom Njavro. Tema, problemi na otoku Šipanu, a gosti Teofil Bogdan i Mato Goravica iz mjesnog odbora Suđurađ. Već skoro mjesec dana nema naplate parkinga ispred robne kuće Srđ. Rampa je dignuta, a aparati izvan funkcije. S obzirom da iz gradske tvrtke Sanitet ne odgovaraju na naše upite kao ni na pozive, ostaje nejasno plaćaju li i dalje najam na tom parkingu. U vremenu kada je svako parkirno mjesto na području grada Dubrovnika zlata vrijedno, situacija nikad gora. Dok vladajući ignoriraju činjenicu da je nedostatak parkinga jedan od gorućih problema grada, pojedini privatni investitori u toj problematici vide takozvanu zlatnu koku, pa planirane investicije pretvaraju u parkirališne parcele. Tako gradska tvrtka Sanitet, umjesto da gradi davno obećane garaže, većinom gubi ono malo preostalih parkirnih mjesta poput onog u Radeljeviću, a iz ruke im je, kako neslužbeno doznaje, izmakao i ona ispred robne kuće Srđ. Naime, rampa je već neko vrijeme podignuta. Građani slobodno ulaze svojim autima, no i dalje na tom mjestu stoji sanitetova oprema, poput aparata za naplatu koji je izvan funkcije. Na licu mjesta od građana doznajemo koliko dugo traje ovakva situacija, ali i smatraju li da bi parking doista trebao ostati otvoren. Možda mjesec dana tu neko mjesec. Bolje bi bilo da se ne plaće, bilo bi mjesta uvijek i bio bi red ovako. Pa ja mislim da je bolje da je parking trenutno otvoren, zato što ovo tu poslovna zona, ko što vidimo, ima tu mnogo zgrada, mnogo vama reći kompanija koje tu rade, i sad bolje je u ovom trenutku da se ne naplaćuje, jer svakako je problem sa parkingom u Gružu. Ja sam možda eto malo subjektivnog stava, ali eto. Ja znam, bolje da se ne naplaćuje. Zašto? Zašto? Ako je to nečije, nek naplaćuje, ako je državno, onda... Ko je to njemu dao u najam, ja mislim da osoba, da li to njemu dala vlast, da li to dala njemu robna kuća Srđ ili netko drugi, siguran sam da on ima procenat od toga, da je to 5%, 10%, 15%, ja to ne znam. Mi to ne znamo. Mislim da je ovo treba da bude slobodno parkirište za sve građane koji dolaze ovdje ili u kafić ili sobu ili u rodnu kuću Srđ da kupe nešto drugo. I to nikad ne treba naplaćivati. Bolje da bude otvoreno. Svaka robna kuća u svijetu ima gratis parking. Jedino ova nema. Iako bi, prema riječima većine sugrađana koji su stali pred naše kamere, u vrijeme vladavine vrtoglavih cifri koje se nameću na nekolicini preostalih parking zona, bilo najbolje otvoriti barem jedan parking poput ovog u srcu Gruža, činjenica jest da oni od ranog jutra završe prenatrpani. Pa naravno da nema dovoljno mjesta, jer ko što možemo vidjeti u Dubrovniku je svakako više registriranih auta nego stanovnika, tako da... Pa najgore što ovi koji u blizini stanuju ostavljaju i preko noći. Problem je jedini veliki problem u gradu parki, to znamo. Nema mjesta dovoljno. Ali mislite da je zapravo to isto problem u gradu Dubrovniku? Pa je, to veliki problem. Podsjetimo, upravo je ovaj parking došao u fokus javnosti još u svibnju prošle godine, kada je njegova cijena iznosila čak 20 kuna po satu, čime je pokrenuta lavina negativnih komentara među građanima. Nije to previše dirnulo direktoricu Sanitata Klaudiju Barčot, koja je tada isticala kako do dizanja cijene nije došlo preko noći, već kako su morali dignuti cijenu zbog ostvarivanja gubitka. Glavni razlog su komercijalni razlozi, znači da nam je jedini komercijalni parking s kojima raspolažemo, plaćamo najam, investiralo se u sam parking, jednostavno cijena koju smo imali nije nam donosila ekonomsku opravdanost. Kao i svaki drugovni poslovni subjekt, niko ne ide u neku investiciju ako će na nju ostvarivati gubitak.
To je puno. Mislim da je optimalna cijena za ovaj parking 1 euro. Pošto je 1 do 1,5 euro bi ja rekao. A previše, čini mi se da je previše. To je nekad bilo, mislim, 10 kuna, 20 kuna, to je, mislim, jedno vrijeme bilo čak i 30 kuna, odnosno 40 kuna, koliko sam mogu sjetiti ljeti. Mislim da je to malo previše. Dakle, vi smatrate da treba ostati otvoren parking za sve građane? Apsolutno. Za sve građane Dubrovnika koji dolaze ovdje u Robnu kuću da kupe nešto, on će da kupi nešto tu, ne znam, za neki 10-15 kuna, to će da kupi kruh, hoće da plati, ne znam, 1, 2 ili 5 kuna, on će morati da plati tu, ne znam, 10 ili 20 kuna parking. Apsolutno, to treba ukinuti, to napraćivanje parkinga. Normalno da je previše, sigurno. Osim sugrađana, na ovom parkingu svoje automobile po novom besplatno ostavljaju i turisti koji su nam u razgovoru istaknuli kako ne mogu vjerovati da bez naknade svoj automobil mogu ostaviti na nekoliko dana. O čemu je točno riječ, pokušali smo doznati u Sanitatu, no iz te gradske tvrtke na naš upit ne odgovaraju, kao što ni direktorica Barčot ne odgovara na naše pozive. Nismo uspjeli doći ni do nekolicine suvlasnika, tako jedino sigurno u ovoj priči ostaje da naplate parkinga ispred Robne kuće Srđ do daljnjega nema. Danas se obilježava i Svjetski dan multiple skleroze. Pretežno je to bolest mladih osoba, a kod većine se bolesnika znaci bolesti javlja između 20. i 45. godine života, rijetko prije 15. i nakon 55. godine. Žene obolijevaju 2 puta češće od muškaraca. Ovo je Orlanda Vlahušić-Prkačin, a ovo je Žana Muhoberac. Dvije različite žene koje ipak veže jedna stvar. Objema je dijagnosticirana multipla skleroza. Životno putovanje s bolesti traje im već godinama. Orlandi 11, Žani 10. Ali jedno je sigurno, one su puno više od multiple skleroze. Zato što sam prije bila tu nego ona. I mislim da sam, ne mislim nego znam da sam više, to je u biti samo bolest koju čovjek treba naučiti živjeti i naučiti se nositi u životu. Sam odlazak na pregled i postavljanje dijagnoze počelo je igrom slučaja, kaže Vlahušić Prkačin. Udarila sam se u glavu i sad ono kao neki čudan osjećaj gubitka ravnoteže. Došla sam u bolnicu, imala sam potres mozga, ali taj gubitak ravnoteže je doktorima bio čudan. I mislim, naravno ni meni bio čudan, mene nikad u životu nije zabolila glava, uvijek moj muž kada ga boli glava, ja nikad nisam popila ni tabletu za glavu ni ništa. Ali ono kao, jel, moramo snimiti sad mozak, moramo napraviti MR, ono, mislim, kako sad ono, kako snimanje, što? Međutim, meni se odmah vidjeli da imam 3 lezije na mozgu, kao 2 dosta stare, kao 1 nova. I onda smo radili punkciju likvora i on je pokazao kao čisti MS. Meni je to bio totalni šok. Muhoberac je pak za svoju bolest saznala na potpuno drugčiji način. Ističe kako je imala simptome umora, zaboravljanja bolove u tijelu, ali nešto je drugo bio okidač. Ne bi se mogla dignuti. I onda je počela zaboravljivost. Usto to je ono bilo obavezno gdje, ne znam, mama išla za mnom u penziju, ne znam, pošla bi pa bi se vratila bez ičega ili sasvim 10 stvari. I onda kako je mali strado, onda me prvi put lagano oduzelo. Oduzela mi se lagano lijeva strana. E onda sam ja počela, kad smo njega sanirali, onda sam ja počela ovako po doktorima obilaziti. Život s multiple sklerozom nije lagan, naglašava Muhoberac. Brojni su tu i lijekovi koji se koriste kako bi se olakšao život. U biti mi možemo sve. Mi možemo sve, ali na drugačiji način. Ja ću isto uzeti kikaru kao što ćete vi uzeti, ali ću ja uzeti s 2 ruke. Neću uzeti s jednom, jer nisam sigurna. Tako vjerojatno. Dosta stvari bi htjeli. Ne možemo ili radimo na druge načine, puno nam više treba stvari, vremena za te stvari obaviti. I onda se jako iza toga osjećamo umorno, iscrpljeno i umorno. Od 2012. godine s terapijom sam krenula 2013. u prvom mjesecu, znači injekcija interferona. Moram naglasiti da je tada jednostavno nisi mogao dobiti injekcije besplatno preko HZZO-a. Morao si tijekom godine dana doživjeti 2 relapsa. Da bi mogao zadovoljiti te kriterije, znači i dobivati preko HZZO-a svoj lijek, tako da sam ja interferon injekcije plaćala, jedno sedmično sam se bola, bile su dosta skupe, ovako, bilo je zaista zahtjevno, ali evo ja sam unutar te godine doživjela i 2. relaps, tako da sam onda ih zadovoljila kriterije i dobila sam ih besplatno nakon 10 mjeseci. Prve 2 godine od dijagnosticiranja bile su teške, kaže Vlahušić Prkačin.
Jednom prilikom moja mama meni rekla, kad sam pitala kad će proći ove tegobe, jer meni su prve dvije godine bile užasno teške, ja nisam mogla samostalno hodati, baš su bile teške. I onda sam pitala kad će ovo prestati, mislim, to su zaista neki ono teški momenti, pa ne možeš se dignuti, pa ne možeš samostalno, ne možeš ono. Onda je rekla, niko ti ne može pomoći, nikakva terapija, nikakav liječnik, kako ti ne odlučiš pomoći sama. Osim vlastitog prihvaćanja, bitan faktor igra i okolina koja će prihvatiti ovu bolest. Mislim da mi u mnogo stvari ovisimo o toj okolini, prvenstveno o svojim ukućanima, a onda u biti sa svim što se dotaknemo u životu. Ja? Znači, redoviti odlazak na posao, ljude s kojima s kojih srećeš svaki dan, pa i ne svaki dan, i povremeno kojih, uglavnom, sve ti utječe, bolest utječe na sve te aspekte života. Ja? Stoga je bitno i podići svijest svih ljudi. Najbolji način za to učiniti su brojne kampanje koje se provode, a upravo se danas obilježava Svjetski dan multipla skleroze, bolesti s tisuću lica. Bolest je jedinstvena kod svakog pacijenta. Stoga i ovogodišnja poruka kampanje nosi snažnu pouku koja glasi: ne morate vidjeti moje simptome da biste mi vjerovali. Sportske minute u znaku druge po redu utrke Pelješkim mostom. No, više detalja u nastavku. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Metkovka Lukrecija Krstičević i Velolučanin Leo Zlokić drugi put uzastopno bili su najbrži na Pelješkom mostu. U atraktivnoj utrci koja je započela sa zalaskom sunca, a završila s posebnim svjetlosnim efektima tijekom utrke na mostu i u cilju, sudjelovala su ukupno 322 natjecatelja, među kojima i dubrovački gradonačelnik, bivši splitski i aktualna ministrica kulture i medija. U 20 sati i 30 minuta označen je start druge utrke na Pelješkom mostu, koja je za razliku od prvog izdanja okupila 100 natjecatelja više. Ove godine posebna zanimljivost bila je što su s jedne strane mosta trčali natjecatelji, a s druge strane je promet išao nesmetano u dva smjera. Nakon samo 22 minute i 26 sekundi, prva u cilj ušla je u ženskoj konkurenciji Lukrecija Krstičević, dok je u muškoj slavio Leo Zlokić s vremenom 20 minuta i 5 sekundi. Evo, zahvaljujem na čestitkama. Bilo je lijepo trčati u zalazak sunca i bilo je lakše da što nema sunca, ali evo, uspjeli smo. Pa evo, drugi put sam ovdje, inače sa Žele Luke, i otrčat ću, ovo je povijesni trenutak i jako sam sretan. Iduće godine još bolji rezultat. Nadamo se. Posebnu utrku uz profesionalce i amatere na 5,5 km nisu propustili ni političari, među kojima je prvi put bio dubrovački gradonačelnik. Uoči otvaranja Pelješkog mosta svidilo mi se zapravo kako i na koji način je izgledao scenarij trkača na mostu, i onda sam rekao, ako ikad bude opet, i ja ću pokušati. Nisam inače onaj da često trčim, treniram i tako dalje, ali evo, okušat ću se pa ćemo vidjeti što će biti. Minute i 34 sekunde, mislim da je dobro. Dakle, evo, potrudio sam se, vidit ćemo kako će biti dan nakon. Osim Frankovića, u trku nisu htjeli propustiti bivši splitski gradonačelnik, kao ni ministrica kulture i medija. Je, ovo je stvarno predivno. Lani kad je bilo otvaranje mosta, bila sam u covidu i gledala sam kako drugi trče, i onda sam, kad sam čula da je ove godine utrka, odmah rekla da moram pokušati to istrčati. Mi sada užažen Dana državnosti smo otrčali još jednu utrku i vjerujem da će vrijedni organizatori i ovaj žar kojega vidite ovdje dugo, dugo godina održavati tu jednu lijepu tradiciju. I ostali natjecatelji bili su impresionirani utrkom. Uvijek mi je drago nastupiti na Duo Motion ovim priredbama. To je uvijek jako dobro organizirano, ekipa je uvijek dobra,
konstantno isti ljudi, pripremamo se, krećemo i sad kreće zabava iza toga. Jes, ove godine prvi put, lani nisam mogla, bila sam spriječena i ovo je neopisivo osjećaj, super. Nije prva, nastupao sam kad na djelju otvaranju mosta, uvjeti su bili onako puno gori po pitanju temperature i svega, ovaj put je ipak to malo poštenije, super, vrijeme naravno bolje, malo smo samo upoznali uzbrdo nizbrdo, ali svakako ono, cjelokupno super event i sve. Fantastično, vjetar, divota, pogled, ekipa, savršeno. Sljedeće godine također. Naravno, svake godine, dokle god ne strpe ovdje po mostu. Na kraju utrke Pelješkim mostom ocjena odličan za organizaciju, a što je na kraju i potvrdio koordinator Nevio Krešić. Reci mi, je li ovaj put bilo kao i u gradu sve u redu? Yes, sve. Reci mi, i ovaj put veliki broj natjecatelja, kako ste sve ovo pohvatali? Ne znam. A čini mi se da ste i navikao na sve ovo. Nisam. A reci mi, što si ovaj put radio? Radio sam na bioljeve. Bioljeve sam radio. Reci mi, vidio sam te, bio si oko medalja, sve si zapravo radio, svima si pomagao. Da. Na Grand Prix Taekwondo natjecanju u Zvorniku u konkurenciji 450 natjecatelja iz 15 država nastupilo je više od 50 klubova, među kojima i članovi Taekwondo kluba Shark. S tri natjecatelja osvojili su ukupno 3 medalje. Ovaj vikend sudjelovali smo na Grand Prix u Zvorniku sa naša tri natjecatelja, Lea Katarina Kapurso, Mare Kapurso i Carmen Tapalović. Osvojili smo 3 medalje, baš je bila strahovita konkurencija, 450 natjecatelja i 17 država, preko 50 klubova. Vrlo ste aktivni po pitanju turnira, naravno, natjecanja, pogotovo onih jakih, nema odmora, već ovaj vikend slijedi novu. Naravno, koji uvijek gazimo sve pred sobom, sljedeći vikend smo u Vinkovcima na još jednom međunarodnom turniru. Ja sam osvojio prvo mjesto u formama, a drugo mjesto u borbama. Recimo, koliko je bilo zahtjevno, je li bilo teško? Bilo je lagano u formama, ali u borbama je bilo teško. Recimo, ili očekuješ uskoro novo natjecanje? Da. No, i treba prije borbe ispustiti sve emocije. Osvojila sam broncu u formama i bilo je odlično. Mislim, bilo je teško, ali bilo super. Recimo, koliko ste se pripremali za ovo, znamo kako nije tvoje prvo natjecanje, naravno nije prva medalja. Pa dugo smo se pripremali i sad se nastavljamo odmah pripremati za Vinkovce koji su vikendu sad. Poštovani gledatelji, toliko od sporta do sutra. Lijep pozdrav! Na Jadranu sutra većinom suho i sunčano. Jadranu pretežno sunčano i uglavnom suho, unutrašnjosti promjenjivo oblačno, mjestimice s kišom ili pljuskovima s grmljavinom. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni, na sjevernom Jadranu umjerena prije podne, podno velebita i jaka bura. Jutarnja temperatura zraka od 10 do 15, na Jadranu između 17 i 21, a najviša dnevno od 19 do 24, na Jadranu između 25 i 28 celzijevi stupnjeva. Na krajnjem jugu Hrvatske uglavnom sunčano i toplo, a u zaobalju s umjerenim razvojem oblaka i mogućom kišom, a na obali će se zadržati većinom suho. Ujutro burin, popodne vjetar slab ili umjeren s malo do umjereno valoviti morem. Jutro u gradu u znaku umjerene na oblake i slabog sjeveroistočnog vjetra. Temperatura zraka od 19 do 23 Celzijeva stupnja. Poslije podne oblačno, ali bez vjetra. Temperatura zraka do 24 Celzijeva stupnja. Noć će biti tiha i djelomično oblačna. Temperatura zraka spustit će se do 20 Celzijevi stupnjeva. Na Jadranu često sunčano, danju toplo i uglavnom suho, poneki pljusak pretežno u popodnevnim satima. Iz unutrašnjosti će se spustiti do obale, vjerovatni u Dalmaciji u četvrtak i petak. Pod Velebitom će dalje biti jake bure, drugdje vjetar slab ili popodne umjeren s mora.
Atmosferski uvjeti na području Republike Hrvatske neće se bitnije mijenjati u odnosu na prethodne dane, pa će i biometeorološke prilike na područjima uz Jadran ostati povoljnije nego u kontinentalnim dijelovima. Nestabilnosti koje mogu uzrokovati tegobe kod osjetljivih meteoropata i kroničnih bolesnika bit će najizraženije u gorskim krajevima. U nastavku programa od 20 sati ne propustite emisiju Točka gledišta s Marijom Njavro na temu problema na otoku Šipanu. Gostuju članovi mjesnog odbora Suđurađ, Teofil Bogdan i Mato Goravica. Hvala vam na pažnji, cijenjeni gledatelji. Doviđenja.